Znači danas subota 17.5. Grad Daruvar se predstavlja na Sjetnome trgu u gradu Zagrebu sa ciljem naravno da svi Zagrepčani, svi oni koji se nađu danas na Sjetnome trgu, da upoznaju što to Daruvar sve ima u turističkom smislu. Tako smo se odlučili da osim znači Daruvarskih toplica, termalnog vodenog parka, svih oni koji se bave s proizvodnjom vina, sira, meda, da danas budu zajedno ovdje sa nama i da se predstavimo u što boljem svjetlu, a naravno i sa još jednim ciljima, to je znači da svi oni koji dođu danas ovdje na trg i koji probaju sve naše u biti delicije i da vide što mi to sve nudimo, da dođu u grad, dođu kod nas u naš ovaj grad. Znači glavni cilj u biti ove današnje manifestacije je da sve građane grada Zagreba, naravno sve one koji se pojave danas na Sjetnome trgu, da dođu u grad u biti Daruvar i da vide što mi to se u biti nudimo. Ne? Naravno da jedan od razloga je bio i naša najznačajnija manifestacija, to je Vinodar, u biti najzabavniji festival vina u RH. Razlog još jedan koji je bitan, zašto je Vinodar bitno u biti da predstavimo u gradu Zagrebu, je što ove godine po prvi puta sa glavnog željezničkog kolodvora u Zagrebu 7.6. u subotu u 9 ujutro kreće i Vinodar Ekspres. Znači da građani grada Zagreba po jednoj izuzetno povoljnoj cijeni od 10 kuna dođu u Daruvar i u biti vrati se nazad. U tom vlaku, da bi oni dobili u biti već taj doživljaj kako to mi u Daruvaru ovaj radimo i kakav je to festival vina, u vlaku će ih već dočekati i znači naše osobe koje rade na organizaciji Vinodara, koje će biti u narodnim nošnjama i koje će nuditi znači i vino i rakiju i u biti naše pogačice tradicionalne, a naravno ovaj, da ne može ništa proći bez naših tamburaša. Ono što se još moramo ovim putem bih htio iskoristiti priliku i u biti zahvaliti se Hrvatskoj gospodarskoj komori iz Zagreba koja nam je stvarno veliki posao odradila što se tiče medija, pa tako možemo evo i njima zahvaliti što će danas na glavnome u biti trgu u Zagrebu, na Sjetnome trgu biti i Hrvatska televizija i Nova TV. Evo sa kolegom iz Daruvara, mi smo stari prijatelji. Drago mi je da sve što vrijedi u Hrvatskoj ili što je najbolje u Hrvatskoj, bilo kojem kutku Hrvatske dođe u Zagreb. To je dobro, jer Zagreb su gradili i grade najbolji sinovi i čeri Hrvatske i van Hrvatske. I neka tako bude i buduće. I neka sve što imamo najbolje u bilo kojem kutku Hrvatske dođe malo i do nas u Zagreb. Zagrebčani znaju to prepoznat, malo nas je vrijeme pošemerilo danas, ali bit će bolje. Malo će se razvede popodne, a prijatelju, gradonačelniku Daruvara i njegovim suradnicima i ljudima ovdje koji imaju svoje OPG, proizvode vrijedne ruke, proizvode ove divne proizvode, da danas sve prodaju i da se vrate u Daruvar prazni automobila i dojmova, a sve što su donijeli da ostave u Zagrebu. Hvala gradonačelniku Bandiću. Daruvar poziva Zagrepčane da dođu bilo po osnovi zdravlja, bilo po osnovi odmora, rekreacije u Daruvar. Stvarno imamo jednu široku paletu u ponudi i pozivamo ih, uskoro je velika manifestacija Vinodar, to je prvi vikend u 6. mjesecu. Nudimo besplatan prijevoz vlakom iz Zagreba sa zabavom već u tijeku putovanja i povratak u Zagreb. Evo, pozivam Zagreb da dođe u Daruvar.